Kada su slične afere otkrivane u uređenim demokracijama, onda su primjerice austrijski premijer zbog toga davali ostavku. Ono što nas najviše zanima je tko će podnijeti političku odgovornost za korištenje javnoga novca u privatne stranačke svrhe. Dakle, ovdje vidimo samo jedan niz koji je uobičajen u HDZ-ovoj politici, potkupljivanja svega što se potkupiti može. I zbog toga je doista bitno da svi naši građani uvijek drže oči širom otvorene i pažljivo proučavaju sve vijesti. Dakle, danas smo u situaciji da je vrlo teško razlučiti do kuda je sve stigla HDZ-ova koruptivna hobotnica. No nas najviše zanima tko će za ovo podnijeti političku odgovornost. Naravno da ostavke trebaju padati ako se javna sredstva koriste da bi se promoviralo određene stranke ili štitilo njihove stranačke interese. Je li to ono za što građani izdvajaju novce kroz poreze? Da bi HDZ sebe dizao i svoje afere skrivao. Nadam se da će im građani na izborima konačno pokazati što misle o tome.